Danas ćemo teško naći plažu, šumu, livadu pa i vrh planine bez komada otpada. Otpad se nalazi nažalost i u spiljama i jamama na kilometar dubine, kao i na dnu mora koja sve više liče na smetlišta. Najgore od svega naravno je plastika koja je teško razgradiva. U okolišu se ona usitnjava na sve manje i manje dijelove, mikroplastiku pa i još manje dijelove, nanoplastiku koja ulazi u sve pore života. Doslovno pijemo i jedemo plastiku i dolazi do kontaminacije sveg života na zemlji. Najveći udar na bioraznolikost u skorije vrijeme svakako je otpad od COVID krize, odnosno prije svega govorim o maskama. Govorimo o bilijunima i bilijunima, dakle o tisućama i tisućama milijardi maski koje su korištene u ovoj krizi. Mnogi od njih završit će u okolišu. Dolazi do uništavanja života u moru, ali i na kopnu. Prema znanstvenim istraživanjima, samo jedna maska u jednome danu može ispustiti nekoliko stotina tisuća plastičnih mikrovlakana koja dalje kontaminiraju sve oko sebe. Ovo su nažalost strašne posljedice krive politike u COVID krizi, bazirane više na kultu mišljenja i dogmi nego na stvarnoj znanosti, znanstvenoj potpori i istraživanju.